U Krapini je svečano otvoren Međunarodni gospodarski sajam 26. Zagorski gospodarski zbor. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar je istaknuo kako je Zagorski gospodarski zbor prilika da Krapinsko-zagorska županija pokaže sve što nudi. Međunarodni 26. gospodarski zbor Krapinsko-zagorske županije, 270 izlagača, zemlja partner Austrija, županija partner Vukovarsko-srijemska županija, prilika da prezentiramo naše gospodarstvenike, obrtnike i poduzetnike, a imamo se i s čim pohvaliti. 11 milijardi 750 miliona ukupnog prihoda, nakon oporezivanja preko 750 miliona kuna dobiti. Otvorili smo od 1. veljače 2014. godine 4317 novih radnih mjesta. Izvoz je rastao u 2017. godini 35,2%. Pokrivenost izvoza uvozom je 170%, znači sve su to sjajni gospodarski pokazatelji, ali moramo reći i problem nedostatak kvalificirane radne snage, a doprinos županije je, znači, subvencioniranje kamata, brzo izdavanje građevinskih dozvola, davanje subvencija, znači, stipendistima za deficitarna zanimanja, kao i u obrtništvu za deficitarna zanimanja, i dobro partnerstvo. Ono što smo uspjeli ove godine, da imamo 3 CNC operatera razreda, što smo imali samo jedan, i ono što moramo svi zajedno raditi, i vlada, komora, jedna i druga, moramo obrazovanje kao ključ sljedećeg gospodarskog rasta i razvoja Republike Hrvatske, da ga prilagodimo potrebama tržišta. I vjerujem da svi zajedno možemo u tome uspjeti. Pokazali su naši poduzetnici i obrtnici da se da. Iskoristili smo ulazak Hrvatske u EU na to veliko tržište. Došli su prije svega zahvaljujući kvaliteti svojih proizvoda i vjerujem da će uz mjere koje je Vlada Republike Hrvatske pripremila i za sljedeće razdoblje, da će doći još do većeg gospodarskog iskoraka. Zagorski gospodarski zbor se tradicionalno održava u tjednu kajkavske kulture, a na svečanom otvorenju u amfiteatru Srednje škole Krapina okupila su se brojna poznata lica iz svijeta poduzetništva, obrta i politike. Na sajamskom prostoru pokraj osnovne škole Ljudevita Gaja u Krapini su se u 3 dana predstavili više od 270 izlagača iz cijele Hrvatske, Austrije kao zemlje partnera sajma, Bosne i Hercegovine te Slovenije. Ovogodišnja županija partner Zagorskog gospodarskog zbora je bila Vukovarsko-srijemska županija. Meni je posebno drago što sam danas ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji kao partner, jedna županija najistočnija i najzapadnija od grada Iloka do Krapine, velika udaljenost, ali ne isto tako i suradnja. Mi kroz ovaj dugi niz godina i u stvaranju domovine Hrvatske, obrane Hrvatske, puno Zagoraca je tamo došlo u obranu Hrvatske i naša Slavonija Srijem koja je bila snažna, jaka i gospodarski prije, sada nakon toliko godina oporavlja se. Uz naš program koji smo pripremili, uz povratak poljoprivrede, drvnog sektora, obnovljivih izvora energije, jednoj razmjeni iskustva i znanja sa županijom Krapinsko-zagorskom i našom, njihovim iskustvima, našim iskustvima ćemo sigurno bolje i jače napredovati. Uz gospodarsku suradnju, kulturnu suradnju, društvenu, sportsku, a dosta Zagoraca imaju u našoj županiji i pokazuju se kao vrijedni, dobri ljudi i nekako su i oni spona u suradnji. Vjerujem da će, Hrvatska nije velika, mala je, da će autohtoni domaći proizvodi, naši i zagorski, imati svoje mjesto na policama u Hrvatskoj i da ćemo stvarati nova radna mjesta. Vidim dobre rezultate u prošle godine i u županiji Krapinsko-zagorskoj, a i kod nas se vidi svjetlo na kraju tunela, kreće na bolje. Zagorski gospodarski zbor otvorio je izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministar gospodarstva, poduzetništva i obrta Darko Horvat, koji je ovom prilikom istaknuo važnost bespovratnih potpora poduzetnicima iz europskih fondova, u sklopu koje su mali i srednji poduzetnici iz Krapinsko-zagorske županije povukli više od 80 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Pa ovo je jedna od regionalnih manifestacija unutar koje se okupljanjem poduzetničkog, obrtničkog sektora u stvari daje retrospektiva onoga što mi u ovom trenutku ili proizvodimo ili možemo proizvesti. Svjesni činjenice da smo mi u ovom trenutku, u ovoj godini, dosegli možda čak i bez nekih ključnih velikih investicija kulminaciju rasta turističke sezone. Moje je mišljenje, i u to sam siguran i uvjeren, da jednostavnim i daleko većim investicijama u realni poduzetnički
poduzetnički sektor jedino možemo osigurati gospodarski rast na prostoru Republike Hrvatske. Svjesni činjenice da mikro, mala i srednja trgovačka društva i obrti čine gotovo 99% sveukupnog hrvatskog gospodarstva, to nam daje više za zadatak i obvezu da u ovaj segment nađemo modalitete i kroz sustav bespovratnih potpora i kroz sustav financijskih instrumenata, ali isto tako i kroz bankarski sustav i osiguravanja jeftinih poduzetničkih kredita pomognemo poduzetnicima da investiraju, da otvaraju nova kvalitetna radna mjesta i samim time osiguraju da nam kvalitetna radna snaga ostane ovdje, ima interes da radi i proizvodi na prostoru Republike Hrvatske i samim time spriječimo egzodus upravo onih najkvalitetnijih kadrova ovdje u nama susjednu Sloveniju, Mađarsku ili Austriju. Domaćin, gradonačelnik grada Krapine Zoran Gregurović istaknuo kako se Zagorski gospodarski zbor održava upravo u veoma bitnom tjednu za Krapinčane. Nezaobilazan dio tjedna kajkavske kulture, praktički već je nemoguće zamisliti ovaj najsvetiji krapinski tjedan bez gospodarskog zbora koji je iz godine u godinu sve veći, sve bolji, sa sve više izlagača koji se proširio od ovog zatvorenog prostora s 2500 kvadrata kroz šetalište Hrvatskog narodnog preporoda i naravno sve završava happy endom na Trgu Ljudevita Gaja na Vinskom placu. Moram priznati da mi je drago evo što smo svi stavili glave skupa, što se to organizira na jednoj stvarno dobroj i zavidnoj razini. Drago mi je da možemo reći da je ipak ovaj tu kraj gospodarski obrtnički kraj koji praktički nosi najveći teret punjenja državnog budžeta. Prije otvorenja Zagorskog gospodarskog zbora u uredu župana održan je prijem za vukovarskog srijemskog župana Božu Galića, na kojem su bili krapinsko-zagorski župan Željko Kolar i gradonačelnik grada Krapine Zoran Gregurović. Danas mi je posebno zadovoljstvo da sam u svojem uredu mogao primiti svojeg dragog kolegu župana Vukovarsko-srijemske županije Božu Galića i posebno mi je zadovoljstvo što nam je Vukovarsko-srijemska županija partner na našem 26. gospodarskom zboru. Kolega Galić i ja sjajno surađujemo u našoj zajednici županija, dok je još kolega Božo bio i predsjednik i kao iskusni kolega bio uvijek spreman i za dodatne konzultacije. Mi smo krenuli sa našom manifestacijom 100% Zagorsko u Vukovaru. Uključili smo se u obnovu vodotornja, obilaska i darivanje i bolnice u Vukovaru i projekat Dajmo djeci korijena i krila smo radili u Vukovaru ove godine dok je bilo snimanje Lijepom našom. Isto tako je županija aktivno sudjelovala, a ono što gdje vidimo nekakav nastavak suradnje, to je prije svega naša veza sa našim Zagorcima u Jarmini, s obzirom da je Božo i počasni građanin Jarmine, pa smo dogovorili da ćemo zajedno u suradnji sa Radion Kaj raditi Kaj u duši, jedan veliki koncert, i gdje ćemo još i neke zajedničke akcije napraviti za pomoć našim Zagorcima u Jarmini. I vjerujem da ta suradnja koju imamo će se nastaviti prvenstveno i kroz zajednicu županije, jer problemi su nam zajednički, ciljevi su nam zajednički i tu ne radimo apsolutno nikakvu razliku. Ovogodišnja zemlja partner Zagorskom gospodarskom zboru bila je Austrija, te na otvorenju Zagorskog gospodarskog zbora bila i savjetica za trgovinske odnose veleposlanstva Republike Austrije u Hrvatskoj, Sonja Holoher-Ertl, koja je istaknula da gospodarska razmjena između Hrvatske i Austrije je 7,8 milijardi eura.